U mjesnoj zajednici Siminhan izvode se radovi na sanaciji korita rijeke Jale. Korito će biti očišćeno i prošireno, a kusine će biti obložene lomljenim kamenom u betonu. Ukupna vrijednost investicije iznosi oko 1.700.000 konvertibilnih maraka, a kompletni radovi bi trebali biti okončani za 5 mjeseci. Mirela Uljić, šef odjeljenja za izgradnju u službi za komunalne poslove, izgradnju i poslove mjesnih zajednica. Na ovoj dionici koju danas obilazimo, korito je usvojeno normalni proticajni profil u obliku trapeza, širine u dnu od 5 metara sa nagibom kosina 1:2 i predviđeno je da je ukupna visina profila 4 metra. Od te ukupne visine od 4 metra do 2,5 metra visine od dna kosine će se oblagati lomljenim kamenom u betonu, dok će ostatak kosine do ukupne visine biti u stvari zatravljen. Pored ove dionice rijeke Jale, aktuelna trenutno jeste i neposredna nizvodna dionica u dužini od oko 800 metara. Sredstva za finansiranje tih radova obezbijeđena su većim dijelom iz namjenskih sredstava vodnih naknada koja pripadaju kantonu, a dodijeljena su gradu Tuzla kroz program za 2015. godinu, i jednim dijelom također predviđena je kontribucija sredstava iz budžeta grada Tuzla. Radi se i na nizvodnoj dionici, a kada se spoji ova dionica sa do sada urađenim u naselju Slavinovići, građani će biti zaštićeni od velikih poplava koje se dešavaju jednom u 100 godina. Mještani Siminhana još uvijek se sjećaju posljednje poplave u kojoj je štetu pretrpio veliki broj stambenih objekata koji se nalaze uz rijeku Jalu. Samir Mulahmetović kaže da su radovi od velikog značaja za Siminhan. Znači, ovo je prije nekad bilo ovdje katastrofa. Smetlište, deponija. Znači, Jalom je išlo ovdje, to je katastrofa, i auta, i frižidera, i životinja, nema što nije bilo. Ali ovo je sad, bar, ovo više se neće ništa zadržavati i bar će biti naselje kako treba. Ovo sad što je grad Tuzla učinio je jako dobro i bar koliko toliko će sad zaštititi ove kuće od otpada, od klizišta, od svega. Znači, ovo je prava stvar koju je uradio, ovo što se radi je prava stvar. Grad Tuzla je kroz program oporavka od poplava dobio grant sredstva Svjetske banke u iznosu od oko 4,2 miliona maraka, koja će se realizirati u više projekata u 2 dijela. U prvom dijelu realizirat će se radovi na regulaciji korita rijeke Jali na dionici od lokaliteta Pijaca u Siminhanu do mosta na skretanju za Gornju Tuzlu. Potom slijedi i gradnja mosta u naselju Tanović i Jahići, te sanacija putnih pravaca oštećenih klizištima.